Ovo je priča o velikom jubileju, koja pokušava uhvatiti duh predanosti, ljubavi prema glazbi i zajedništva koje je oblikovalo ovu glazbenu instituciju kroz pola stoljeća postojanja. Limena glazba Lašvanova Bila slavi svojih 50 godina postojanja. Čestitamo im! Prvo razdoblje djelovanja Limene glazbe Sebešić Nova Bila traje od 1974. kada je osnovan na inicijativu direktora poduzeća Sebešić Nova Bila Mahmuta Isaka. Kroz cijeli ovaj period predsjednik glazbe je bio Mladen Matišić. Prvi kapelnik i nastavnici u orkestru bili su Anto Surota. Miča Puljević, i Hazim Hadžiemrić. Nakon njih dolaze novi nastavnici koji nastavljaju njihov slijed. Franjo Dujić, Mladen Beljan, Anđelko Rebac, Harun Nikšić Harko te profesor Mato Čović, koji ostaje do 1989. godine, do kraja ovog prvog razdoblja. Prvi tajnik za sport i kulturu poduzeća Sebešić bio je Salih Hadžić, a zatim Stjepan Šimić Šime, Mladen Perić, Božena Džepina, Marko Džepina te Zdravko Popović. Od 1989. do 1994. godine Limena glazba Nova Bila prolazi kroz najteže razdoblje i bilježi značajne promjene. Orkestar gubi status svog titulara i financijsku podršku, suočavajući se s neizvjesnom budućnošću. Glazbenici se samoorganiziraju i pronalaze novo utočište u župnoj crkvi u Novoj Biloj. Unatoč političkim tenzijama i nagovještajima rata, probe se redovito održavaju u crkvenoj dvorani. Ratna 1993. godina označena je tamnim razdobljem u povijesti orkestra, tragičnom smrću Ratka Matoševića, najboljeg trubača tog doba i dragog prijatelja. Ovaj period pamtit će se po svojoj težini i gubitku dragih osoba, a Ratkova smrt postaje simbol besmislenosti svih ratova na planeti. U travnju 1994. godine, unatoč početnim izazovima poput nedostatka instrumenata, orkestar se okuplja ispred osnovne škole Nova Bila. Umjesto kapelnika na čelo orkestra staje gospodin Marinko Matošević, koji orkestru daje znak, a zatim se i sam uključuje u isti. 1994. je proslavljen jubilej, 20 godina postojanja, na kojem su bile pozvane i supruge glazbenika, te se u restoranu Užitak uz Jandrić Band proslavilo 20 godina truda i rada. Thank you.
17. prosinca 1994. obraćamo se ispred limene glazbe Nova Bila, zbornom području Vitez, te tražimo da se od limene glazbe napravi jedan glazbeni vod i tako nastaje prva vojna glazbena formacija HVO-a. 1995. tražimo prostor starog restorana Sebešić za potrebe limene glazbe Nova Bila. Budući da smo sasvim sigurni da prostor ne možemo dobiti samo za sebe, isti tražimo i za potrebe drugih, te tako po prvi put iznosimo ideju stvaranja kulturnog centra, te spominjemo pokretanje jednog odjela Novotravničke glazbene škole u Novoj Biloj. 7. veljače 1996. od zbornog područja Vitez tražimo da se već ranije formiranom glazbenom vodu pronađe način finansiranja. Ova zamolba je naišla na pozitivne odgovore, te tako po prvi put osiguravamo glazbenicima skromna sredstva za vlastiti rad. Samim tim smo omasovili glazbu članovima iz okolnih gradova. Profesor Mato Čović bio je kapelnik orkestra od kraja 1994. do 1999. godine. Nastavnik Dragan Božić dolazi 1999. do 2008. godine. Od 2008. godine do danas na čelo ove limene glazbe staje profesor Josip Popović. Od 1994. godine do danas tajnik limene glazbe je Dragan Đido, a u istom razdoblju predsjednik je Marinko Matošević. Glazbalašva Nova Bila tijekom razdoblja od 2018. do 2024. godine postala je jedan od najcijenjenijih puhačkih orkestara u Bosni i Hercegovini. Orkestar se ističe ljudskim potencijalom, gdje je većina članova formalno glazbeno obrazovana, a ističe se i mladošću s preko 20 članova, mlađih od 25 godina. Ova kombinacija omogućuje orkestru ozbiljno glazbeno djelovanje i održava vitalnost. Uz to, orkestar njeguje kontinuitet djelovanja s nekoliko članova prisutnih od samih početaka, stvarajući svojevrsnu obiteljsku kulturu organizacije. Suradnja s lokalnim akterima poput Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila, škola i drugih glazbenih sastava dodatno jača njihovu poziciju u zajednici. Orkestar je u proteklom razdoblju ostvario 81 aktivnost, uključujući koncerte, suradnje s drugim glazbenim sastavima, humanitarne nastupe, te projekte poput Kulturom u Europu i Pjesmom od Bosne do Slavonije. Posebno se ističe humanitarna glazbena karavana koja je posjetila različite domove i ustanove. Projekt Jačanje glazbenih sastava mladih u Novoj Biloj, proveden u suradnji s UNDP-om Bosne i Hercegovine, imao je za cilj jačanje kapaciteta mladih glazbenih sastava kroz radionice, koncerte, uključivanje novih članova i nabavku instrumenata. Orkestar je pokazao fleksibilnost tijekom pandemije, snimajući i producirajući glazbene obrade i online koncerte. Njihovi božićni koncerti, posebno Božić u Travniku, postali su tradicija.
Orkestar s ukupno 55 članova ističe se kao jedan od najaktivnijih puhačkih orkestara u državi. Yeah.